U današnjem videu govorimo o pravim imenima više poznatih, to jest manje poznatih pjevača. Prvi na današnjoj listi bit će Freddie Mercury. Pravo ime Freddie Mercurya je Farrokh Bulsara, naziv sam dobro pročitao. Inače, on je rođen u Zanzibaru, to jest na otoku Zanzibaru, u gradu imena Stone Town. Inače, Zanzibar je dio države Tanzanije u Africi. Nećemo previše govoriti o Freddie Mercury, u njegovom doprinosu za sastav Queen, općenito za glazbu, općenito za rock'n'roll i njegove kasnije karijeri nakon što je izašao iz Queena. Jer, kažem, ima stvarno puno bi se moglo reći, samo ćemo kratko proći za njega kao i za sve ostale. Ne znam, i opet da navodim hitove Queena, mislim da bi se mogli, kako se zove, zapostaviti neki bitni, to jest neki malo manje bitni hitovi. Ali činjenica je da dan danas generacije znaju, mislim svako koga god za sajt na ulici bi mogao reći 5 Queenovih pjesama, ako ne i 10, tako da to dovoljno govori o kvaliteti i dugotrajnosti istoga benda. Freddie je preminuo nažalost 1991. godine u Londonu jer je bolovao od side i to je svima opće poznata informacija. Također evo nekako za vas koji slušate Queena, bez volite Queena, niste sve poslušali, možda nekako najbolja bi preporuka bila album Sheer Heart Attack. I to je to za reći od Queena. Mislim, probat ću se sjetiti i staviti vam link u opis. Tako da možete klikati linkove i poslušati raznu kvalitetnu glazbu. Idući na našoj listi bit će Billy Ocean. Billy Ocean, ne znam koliko vas čulo ili nije, ali jedan ovako zanimljiv izvođač koji je, čije je pravo ime Leslie Sebastian Charles. Inače, Billy je rođen u Trinidadu i Tobagu, to je mala otočna država u Srednjoj Americi. Bit će malo i slika na karti, slika države na karti i tad slika same države i slično. Ali, kažem, nekako najveći hitovi koje valja izdvojiti su When the Going Gets Tough, Love Zone, Love Really Hurts Without You, Caribbean Queen, There Will Be Sad Songs i Get Out My Dreams, Get Into My Car. Tako da kažem, to su nekako njegove najveći hitovi i opet bit će vam dolje link za neke pjesme, čak i za neki njegovu playlistu pjesama. Pa nastavljamo dalje. Iduća na našoj listi je, nažalost, pokojna Tina Turner, koja je rođena pod imenom Anna Mae Bullock. Zanimljiva stvar u vezi nje je ta, to možda ne znaju mlađi gledatelji ovog videa, da je ona zapravo prvo krenula u sastavu Ike Turnera, ali su prekinuli karijeru nakon što su izbili konflikti u njihovom vjenčanju. To jest tako što je Ike dosta bio ovako grub prema Tini i slično. Kad imate sve to na internetu da zguglati, neću raditi poseban video, tako će preduga ova priča za poseban video, možda napravim danas, sutra poseban video Tini Turner, ali vidjet ćemo. I isto tako nekako Tina, nadim ka rock baka, velim, puno je hitova koji se mogu reći, ali nekako ćemo naći ovako koji meni padne na pamet sad na prvu. The Best, What's Love Got To Do It, Without Need Another Hero, je tu isto vidim na internetu. Ima tu i Take Me To The River i sličnih hitova. Ali kažem, to je Private Dancer, sam mi se zaboravio. Tako da eto, to je nekako to Tini Turner, kažem, bit će isto, da ću se sjetiti. Stavite link za njene hitote, za njene pjesme koje su u svakom slučaju bezvremenske. Sljedeći na našoj listi je možda neko malo manje poznati pjevač, Alice Cooper, čije pravo ime je Vincent Damon Fournier. Da sam ovo dobro pročitao. I zanimljiva stvar, koja se njegovog imena, sjećam se da sam to čitao negdje, ne mogu točno naći, to jest može biti negdje slika. Ono što je on rekao, zašto je dobro ime Alice Cooper, zato jer će svi pomisliti na jednu plavokosu folk pjevačicu, a ne na jedan heavy metal sastav, zato je dobro ime Alice Cooper.
za svoje umjetničko ime. Također isto je još zanimljivija stvar, kada bi ga čovjek pogledao, nitko ne bi rekao da je to jedan nekršćanin redoviti koji redovito posjećuje kršćanske događaje i prisustvuje u lokalnoj kršćanskoj zajednici. Tako da eto, to je manje više to od njega. Od hitova ću nekako izvojiti Poison pjesmu koju manje više svi znaju i eto, kao i ostale, bit će link u opisu za njegovu diskografiju. I zadnji na našoj listi je, nažalost, preminuli Jasmin Stavros. Jasmin Stavros je rođen kao Milo Vasić, rođen u Splitu. I zanimljiva stvar iz njega, on je zapravo krenuo kao bubnjar. I u vrijeme Jugoslavije bio jedan od najtraženijih bubnjara, to je bar tako navodi Wikipedia, gdje se surađivao sa hrpetinom poznatih glazbenika na našoj domaćoj sceni. Također neki hitovi koji bi se trebalo po meni izdvojiti je Dao bi 100 Amerika i Kad se prijatelji rastu dva, definitivno bezvremenska hita, dvije pjesme koje nekako pobuđu našem narodu i koji ljudi te neke posebne emocije jer su ovako jako realistične i jako su, kako kažem, možda bi nekoliko sa skromnim rječnikom jako dobro pokazao što nama sve to znači, prijatelji i domovina i kako on to, ne samo domovina, nego kako njemu kao Dalmatincu znači more i njegov dalmatinski dom i da nije ono svo zlato što u Americi ne može nadomjestiti njegovu bevandu i karte i verandu i sve što su mi o toj pjesmi, isto tako i za prijatelje. Ja kažem da će svega biti, ali sreće neće i slično. Tako da to je manje više to od ovog videa. Tu ćemo završiti svoje mislima za danas. Idućih videa svima želim lijep pozdrav i doviđenja.